Centar za slijepo i slabovidnu djecu i omladinu u Sarajevu znači već egzistira 75 godina. Nastava koju pruža naš centar u potpunosti se poklapa sa nastavom koju imaju učenici redovnih škola. Dakle, uopšte nismo u nekom minusu po pitanju toga. A što se tiče ostatka, dakle, tu su uvijek aktivnosti koje nam definitivno pomažu da postanemo apsolutno samostalni u životu, obzirom jel, kao osobe s invaliditetom, da ne ovisimo apsolutno o nikom. Centar vam jednostavno postane vaš drugi dom i to je zapravo nekako meni najvažnije. Što moram da naglasim jeste upravo to da u centru uvijek vlada neka porodična atmosfera, prijateljska atmosfera i uvijek je svako dobrodošao. Na ideju da budem fizioterapeut sam došao tek u osmom razredu. Znao sam da sam odabrao pravi smjer, da je fizioterapeutski tehničar za mene pravi izbor. To što sam ja slijepa osoba i ne odmaže previše u ovom poslu. Jer ovdje je bitan osjećaj za rad, a ne oko, mislim, ne vid. Nabavio sam dakle sebi opremu i pomoć koje sad obavljam svoje radne aktivnosti. Poručio bih svim osobama sa invaliditetom da slijede svoj put i uspjeh će sigurno doći. Samo treba biti uporan. Mi svi imamo ista prava, bez obzira koliko smo različiti.